Evo, ovdje se nalazimo na ulazu u bunker zvan vodovod DD, ovdje vam niko ne može ući, nema nikakve šanse. Znači ja kad sam dolazio ovdje za ledane, za priključak od ledane, kao što znate, koji ne postoji uopće, 2-3 puta sam dolazio, ne možete ovaj prag preći nikako. Znači ja kao županijski vijećnik nema nikakve šanse. Rekao sam da se lakše ulazi u ruski bunker nego tu. Isto tako i sami ste svjedoci kad je nestalo vode u Bokancu, ovdje možete zvati cijeli dan, niko vam se neće javiti na telefon. To je javna komunalna tvrtka. Sad idemo dalje na ono što oni rade. Mislili smo ovu konferenciju za novinare i prije sazvati, jer ljudi imaju ogromnih problema s prijetnjama, s isključenjem vode. Međutim, onda sam ja tu istu prijetnju dobio i ovdje imam, znači sad, pismeni dokaz što i kako radi vodovod. Naime, oni su meni poslali da sam ja njima dužan 6448 kuna i da će mi isključiti vodu ukoliko ne podmini taj dug u roku od 15 dana. Nakon što smo pregledali poslovne knjige i na našu reklamaciju, ispostavilo se da taj dug ne postoji. Postoji jedan račun od 600 kuna, neću reći da ga nisu poslali, jer ja ga ne mogu naći, on nije problematičan. Ali ovakvi dopisi, to je poprimilo oblik epidemije. Znači, to dobivaju svi, svaki drugi čovjek ovo dobiva, ljudi nas zovu i traže našu pomoć. U čemu je problem? Znači, još 2007. godine Ustavni sud Republike Hrvatske je donio pravorijek u kojem se jasno kaže da se voda, struja, plin ne mogu isključivati. Znači, može se ići na sudski postupak i ovršni postupak, ali isključenja se ne mogu raditi. Što ovdje vodovod radi? Vodovod kotimično krši zakone, to jest propise i Ustav Republike Hrvatske. Zašto? Zato jer oni to mogu. Jel im to dozvoljava grad Zadar, jel im to dozvoljava DORH, jel im to dozvoljava policija. I oni vama isključe vodu i onda se vi žalite na sud. Vi ćete to dobiti, ali ćete vi 3 godine biti bez vode. A na koji način isključuju vodu? Znači, njihovi djelatnici potpuno protuzakonito upadaju u vaš privatni posjed i vrše isključivanje vode. Oni to ne mogu raditi, znači, bez privole vlasnika ili bez sudskog naloga, koji ne mogu dobiti, zato jer postoji ustavna presuda Ustavnog suda Republike Hrvatske da je to protuzakonito isključivanje vode. I onda još ovdje, da bude ovaj dopis još više u zdrav mozak, tu vam piše da na adresi put stanova BB, ukoliko se isključi voda, imate pravo na 50 litara po članu domaćinstva. Pazite, kome se isključuje voda? Osim, znači oni ove pošiljke šalju kako šalju, osim ako niste zaprimili, pa ne znam uopće da ste dužni. Najranjivije skupine su umirovljenici i oni koji nemaju novca, pogotovo u ovoj inflaciji i prije u COVID krizi. Znači, šta bi ti ljudi trebali doći tamo po 50 litara vode, kako će oni to nositi na ramenima? Pa to je sve apsolutno protuzakonito. Isključivati vodu takvim najranjivijim skupinama, gdje ima djece, gdje ima umirovljenika, to je totalno nehumano. To je totalno protuzakonito i po kaznenom zakonu za to je zapriječena kazna do 5 godina zatvora. Znači, upadanje u posjed, isključivanje, tako se oni ponašaju, kaubojski. Zašto? Zato jer mogu, jer im to dozvoljava njihov vlasnik grad Zadar. Zašto im dozvoljava? Zato jer je ova tvrtka uzurpirana od strane HDZ-a. Ovdje su vam svi u rukovodećem kadru HDZ-ovci. I oni mogu raditi što god hoće na štetu građana grada Zadra. Bitno je jedino da se prikupi dovoljno potpisa, kao što ste vidjeli iz onih snimaka, kad su izbori za gradonačelnika, da se po vodovodu skupljaju potpisi. Ja bih postavio pitanje, zašto nisu naplatili dug Renu Sinoviću? 2 miliona i 900 tisuća kuna su njemu slali ovakve opomene pred ovrhu i pred isključenje. Taj dug od 2 miliona i 900 tisuća kuna nikad nije naplaćen i otišao je u otpis. Ja bih pitao kako to ne znaju da ledana nema priključak vode i da je jedno vrijeme plaćala samo 150 kuna vode. To je stvarno sramotno što se događa i što dozvoljava grad Zadar kao vlasnik jedne komunalne javne tvrtke da se ponašaju tako nehumano, tako protuzakonito i tako protuustavno. Vama građani javljali nekih kojima... A vidjeli ste da u Biogradu je bio slučaj gdje su čovjeku isključili vodu
i gdje se on samostalno priključuje, što po meni ima apsolutno zakonsko pravo, jer nezakonita isključenje vode traži samo pomoć. Građani su se nama obraćali, kažem, imali smo neko vrijeme namjeru raditi ovdje konferenciju za medije, zbog drugih poslova nismo uspjeli, ali kad sam dobija pismeni dokaz što i kako oni rade, ovo je za DORH. Da DORH ispita, znači postoje na stotine slučajeva gdje oni prijete ljudima isključenjima vode i gdje dolazi isključ ljudima vode. Pašte, čovjeka nema kući, njemu nekakvi radnici ulaze u dvore. Što je, je li ovo pravna država? Je, kako za koga? Očigledno za vodovod nije. I čak ih nije niti sram. Ali na ovo, znači dok sam bio gradski vijećnik, Marijana je još uvijek sad sam županijski, mi smo više puta upozorili direktora Mateka da to ne može raditi, da postoje presud, da zakonski, ustavno to nema pravo raditi. Međutim, on se oglušuje tomu gradu Zadru dozvoljave i udaraju po meni na najranjiviji sloj stanovništva, to su umirovljenici. Pa ako ste vi nekom isključili vodu, on ima malu djecu. Ako su tu umirovljenici, pa to je jedna katastrofa. To ne može bezdušnije, nehumanije biti nego što je. Ne možeš ništa nehumanije napraviti od toga. Njih apsolutno nije brige. Dok opet imate neke povlaštene po nekakvoj stranačkoj liniji, recimo ta Ledana, koja uopće ja ne znam kako ona dobila ovaj rješenje da može otvoriti tamo kafić, bilo što, a nema priključak vode. To ne postoji, to nijedan drugi kafić u gradu Zadru nema, to samo Ledana ima. Ili kako je Reno Sinovićić mogla dogurati u NK Zadru dug do 2.900.000 kuna bez da mu je neko isključio tamo vodu. I sad taj dug odlazi u otpis, ali ako ste umirovljenik, imate 200 kuna duga i onda ćete dobiti dopis ukoliko ne platite u roku 15 dana da će vam isključiti vodu. I doće vam isključiti vodu. I šta će taj jedan umirovljenik, tući se s ovim ode kaubojima iz vodovoda koji nezakonito ulazi u njegov posjed. Doće po kante vodu. E, ili će doći, ne znam, po 50 litara vode, ko će mu to odniti, mislim. To je jedna sramota kako to uopće mogu napisati, kako ljude tako mogu zdrav mozak. Koja je to ironija, koja je to bezobrazluk, koja je to bezdušnost? Marko je zaboravio da mi prije tri godine mi smo koakcija mladih prijavili DORH-u isto ovako na dopis jednog građanina koji nam je poslao svoj račun. Prijavili smo i Državnom inspektoratu. Državni inspektorat nije mogao reagirati jer mi nismo stranka u postupku. Tražio je da kažemo ime osobe i broj računa, brojila, što naravno nismo htjeli jer smo garantirali anonimnost. Ljudima je vrlo teško izaći s ovakvim stvarima. DORH, ako je reagirao, direktor Matek je došao na jednu sjednicu gradskog vijeća i kad je bilo izvješće o radu vodovoda, mahao je sa nekakvim dopisom da oni to rade sukladno zakonu. Da ovo spriječimo, mi ćemo ponovo kao akcija mladih ne samo javiti DORH i Državnom inspektoratu, jer sad imamo ime i prezime, pa da vidimo kako će reagirati na to. Znači sad ćemo baš ono pod imenom i prezimenom, nego ćemo i gradskom vijeću uputiti prijedlog da se vodovod kao komunalno javno poduzeće napokon uskladi sa Zakonom o potrošačima. Ustavom kao vrhovnim zakonom, ali Zakonom o potrošačima oni uopće ignoriraju taj zakon, a to im je osnovni zakon pošto su oni javno komunalno poduzeće i oni se vode u svom poslovanju sa Zakonom o vodama. Zakon o vodama vam regulira poplave, vodotokove, morske vode, onečišćenje voda. U njemu se nijednom riječju ne spominje potrošač ili komunalno poduzeće. Oni protuzakonito već godinama zloupotrebljavaju zakon. Gradska uprava nije uskladila javno komunalno poduzeće sa Zakonom o potrošačima. Mi ćemo stoga uputiti prijedlog gradskom vijeću da mi to uskladimo kako bismo makar u ovim trenucima kad je stvarno gospodarska kriza spriječili da ljudima nezakonito isključuju vodu. Nadam se da je ovo ptica ne iz prozora. Što predlažete ljudima kojima se to dogodi? Da nam se obrate? Da se obrate i pokušat ćemo onda odmah poslati policiju i da oni sami sebi otvore vodu ako mogu, jer potpuno su im nezakonito. U krajnjem slučaju da se čak i ova upozorenja mogu shvatiti kao neko upozorenje, oni bi glasili mi ćemo vas dati na sud i u ovršni postupak, pa ćemo vam skidati sa računa. To je jedino zakonito u Republici Hrvatskoj. Zatvoriti vodu fizički je potpuno protuzakonito.
tako da ljudi mogu na taj protuzakoniti akt odgovoriti svojim aktom i niko im ništa ne može. Da su mene dali na ovrhu za ovih 6400 kuna, ja ne bi ništa poduzima, nego bi došao na sud i donio bi svoje račune tamo, pa onda ovi nesposobnjakovići iz vodovoda koji tu ne zna izračunati po karticama koliko sam ja dužan ili nisam dužan, onda bi tamo na sudu pala njihova tužba. Ovako, ja moram gubiti cijeli dan, zovući vodovod i mi se niko živ ne javlja, dolaziti ovdje, prolazi s njima nekakve kartice, pa sam ja to dužan. Neko ovi nesposobnjakovići ovdje iz HDZ-a rade tu svoj posao, kako, znači oni krivo utvrde dug. Pitanje je da li tu taj dug uopće i postoji. I onda po tom dugu koji je krivo utvrđen, a možda i ne postoji, neko vam dolazi isključivati vodu. Možda niste zaprimili ovu pošiljku, jer ona nije poslana kako treba biti poslana ovakva vrsta pošiljke, znači s povratnica. I vi niste doma, dođete doma, neko vam isključuje vodu. Neko ušao vaš pasiniju, isključio vam vodu. Pa zamislite dokle to ide, koja to vrsta kao bošine, koja to razina bahatluka. Razumijete, to je, mora prestati. Nakon više puta što smo mi upozorili direktora na vijeću, on radi isto. On radi isto, razumijete. Dakle, to, ja ne znam što bi više rekao na to. Mi ćemo dalje obavijestiti DORH ovome, zato ovdje ima more takvih slučajeva. Marijani se DORH obratio da ona nije stranka u postupku. Mislim, ja ću...